15. travnja 1941. godine povratio se poglavnik nakon godina u oslobođenu domovinu. Njegov povratak pozdravio je hrvatski narod s najvećom radošću, dočekavši ga kao svoga osloboditelja, vođu i učitelja. Dvori na trgu Stjepana Radića postali su odmah mjestom hodočašća tisuća građana, radnika, seljaka i izaslanstava. Oni ovdje uzdanice, predstavnici hrvatske mladosti, hrvatski i hrvatske žene, svi dolaze ovamo u poglavnikove dvore da mu izraze svoje osjećaje, da od njega čuju riječi učitelja i da prisegnu svoju vjernost njemu i nezavisnoj državi Hrvatskoj. Izaslanstva nisu dovoljno veliki njegovi dvori, prima poglavnik u Hrvatskoj sabornici i na trgu pred crkvom Svetoga Marka. Uz ovu povijesnu građevinu, koja je bila svjedokom mnogih sretnih i žalosnih dana hrvatske povijesti, odigrali su se kroz posljednje dvije brojni prizori u kojima se vidjelo kako narod voli svoga poglavnika. Gdje god se pojavi poglavnik, dočekuju ga odana i razdragana srca. Kad su mu to dopustili teški državnički poslovi, poglavnik se uputio i među svoj narod, osobito u krajeve koji su najteže stradali od zločinačkog mahnitanja tuđinskih rulja, da se osobno uvjeri kako osjeća narod i kako bi mu trebalo pomoći. Naša slikopisna sprava sačuvala je za vječna vremena slike s tih poglavnikovih putovanja, koje najjasnije govore kako je hrvatski narod očekivao i primao svoga poglavnika. Cijeli hrvatski narod, koji je u poglavniku našao uskrisitelja svoje državne nezavisnosti, pokazao je tako svakom prilikom da u njemu gleda i vođu koji će ga preko svih nevolja i poteškoća uvesti u sretnu budućnost
budućnost mira i blagostanja.